Moje ime je Paula Sikirić ili ti Sik, nije Sik kao bolestan nego skraćeno od prezimena. Tako, moj opis mene je zapravo jako širok, opis mog dana je jako širok. Dižem se rano i idem odmah ili radim intervjue za Instagram, radim kampanje za Instagram ili idem na radio u eter ili na radio miksat, rješavati se. A uglavnom, moj dan je 0.24 posao, eto, to ti je to, full gas, treninge ubacujem i bar 2 puta tjedno prijatelje i obitelj da se uspijem s njima naći. Upravo prioritet number one mi je dogurat što dalje na radiju, izdvojit se po svojoj komunikativnosti, po svojoj kreativnosti, istaknuti se nekako. Što se tiče sve kampanja, od na Instagramu pa općenito u privatnom životu. Moda. Meni je moda zapravo način izražavanja. Ja sam jedan veliki kreativac i od uvijek, od malena sam u bojama, papirima, kreacijama, dizajnima. Mene me to sve interesira. Sve što je oko lijepo ili bar mome oko lijepo, ne znači da je nužno i drugima lijepo. I zapravo kroz modu samu sebe prezentiram, svoj karakter, svoje osjećaje, svoj mood i eto, ja se uvijek ne zamislim da sam ja nekako platno i onda ta cijela moja odivna kombinacija su boje i ukrašavanje, odnosno popunjavanje tog praznog platna. Eto, to ti je za mene moda. Za mene je moda zapravo cijeli moj život, obožavam modu, kako god okreneš. Ajde. Društvene mreže su mi način komunikacija nas suvremene mladeži, ajmo reći, koje su zapravo ušle i sve starije i populacije. I nekako smatram da su odlične što se tiče kao platforme za samu promociju određenih brendova, općenito kao marketing place gdje bi se oglašavala određene firme, brendovi i sve ostalo. Smatram da spaja ljude, ja ih koristim, isključivo sam počela bez veze, znači nisam krenula s nekim ciljem, međutim sad mi je to posao. Jako je lijepo dobivati feedback od drugih ljudi koji te prate, kojima si ti motivacija, kojima si ti, ne znam, neka inspiracija, tako da eto, meni služi za komunikaciju s drugim ljudima koje ne poznajem. Puno ljudi, mislim iskreno, neki ljudi iz djetinjstva, obiteljski neki prijatelji su uspjeli doći do mene preko društvenih mreža, tako da jako je lijepo spajanje. Što čini život lijepim za mene? Ovako, ja sam tek prije nekih 1.5 godina shvatila koliko je zapravo život jako lijep, valjda ti treba određeni period da sadriješ. I meni iskreno svaki dan, bilo koje situacije, evo čak i ova gdje nas je auto skoro pogodio, čini život lijepim. Definitivno su to obitelji, prijatelji, pravi prijatelji, da to želim naglasiti, kojih je jako malo. Ali svakidašnje situacije, ne znam, meni ti je svakidašnja situacija bilo kakva, od prelaska ceste do upoznavanja tete u dućanu, do meni ti je to život, a samim time mi je život odmah i lijep. Ne znam kako ti to objasnim, ne treba mi ništa posebno da mi čini život lijepim, samo eto da ga živim. Eto, da, živjeti život je čini život lijepim. Zajedništvo. Mi smo zajedništvo. Znaš šta, često ljudi zaboravljaju da smo mi jedno veliko zajedništvo, da smo mi jedna velika zajednica, da bi se svi trebali međusobno bodriti, podržavati to i često neka jal i ljubomora i mržnja čak, i kako je teška riječ, ali izlazi na vidjelo, a smatram da to u zajedništvu ne smije biti, tako da sve što je van toga je jedno veliko zajedništvo i trebalo bi se to iskreno širiti. Ne trebaš sve voljeti, neće ti svi odgovarati definitivno, ali trebaš biti čovjek prvenstveno da bi se zajedništvo ostvarilo. I ti krenuti od sebe, logično. To je to.